svi znate da sam ne tako davno kupio vještnicu sa Deep Weba, koju sam ukrao leteću metlu. Ali prošlu noć ta vještica se pojavila na nebu. I cijelo vrijeme se smijala. Zaključio sam da će sada čim padne mrak, vještica ponovno doći po svoju metlu, ali ja joj neću dopustiti. Polako počinje zalazit sunce i samim time približava se vrijeme kad vještica dolazi. Idemo, vrijeme je da Cigvan poleti. Buhte, slomi nogu, čovječe, sam ja normalan. Ja stvarno ne znam šta ja radim, ja se ovdje glupiram, dok vještica svakog trenutka može doći, zašto gledajte, pao je skoro mrak. Naravno, šalio sam se, ovo nije prava metla, fuck, glupa metla, znači, ajmo sad svi lajkujte video ako mrzite čistit svoju sobu, zato što ja mrzim. Ajde, odmah lajkuj ako mrziš čistit sobu. Imam, ja mislim, dobar plan, idemo izaći iz mog dvorišta, ovako, i idemo ovdje postaviti metlu da namamimo ovdje vješticu, i ovdje ću postaviti kamera na cesti, da snimimo vješticu kako ona izgleda. Šta mislite kako izgleda? Jel ima velik šešir i to? Ajmo, idemo ovdje staviti metlu, dođite. Ona će misliti da je ovo prava njezna metla, nije zapravo, gledajte. Tako. Joj, ne mogu dočekati da prevarim tu vještricu sa Deep Weba, znači sakrit ću se u auto, nema šanse da me skuži, svi u komentare pišite glupa vještica. Zašto je glupa? Moram zavezat ovo, što jače, to bolje, da ne odleti sama od sebe. Odlično, to je to, sada ako sama krene letit ova metla, ne može nigdje pobjeći kad sam je zavezao, gledajte ovo. Gledajte ovo. Zajebajem se, naravno ljudi, zvezam se. Dobre, ali zamislite da je zapravo je poletila, to se dešavalo kad sam prvi put isprobao. Ja sam je namjerno sad bacio, šta ste mislili da je poletala, možda, svašta je moguće, ljudi. Ljudi! Osjetio sam kao da me povlači. Srećom pa sam držao za ovo, moram jako čvrsto držati za ovo, ljudi. Naravno, moj plan je da se sakrijem u auto ovo staro koje tu imam. Unutra ćemo se, ljudi, sakriti ovako. Kamera je snimila vješticu kako sjedi već neko vrijeme na ogradi i maše nogama. Vajda me neće skontat ova vještica, znači ovako ćemo se sagjet i nadam se da... Ljudi, jesi to čuo? Smijanje od vještice, ste vi to čuli? Idemo, brzo. Prati me kamerman, idemo ovuda. Ovdje ćemo sakrit metu, dođi. Ovako, dođi, sad! Moramo zabit ovo u zemlju. To je to. Mislim da je ovo dobro, ljudi, ovdje metla, stavit ćemo je ovako, naslonit ćemo na ovo. Mislim da će ovo biti dobro, ljudi, bježimo odavde, čuo sam vješticu, idemo u auto se sakrit. Ulazimo unutra, ljudi. Okej, pa da ću se uspjeti sakrit kako treba, zatvaramo vrata, ovako. Neću se zaključavati ovdje se može zaključati s ovime. Zaključao sam se, fuck. Okej, idemo ovako. Sad svake sekunde mogu očekivati vješticu sa Deep Weba, tako da idemo se sad utišat. I javljam se kasnije ako se išta desi. Ljudi, moram ugasiti svjetlo, vještica je došla, ljudi, gasimo, čekaj. Ljudi, ono je vještica, jel čujete smijanje, ljudi, gledajte, tamo je vještica, what the fuck, ljudi, ja sam se sakrio ovdje, gledajte ovo, ne, gledajte kapu, to je vještica, fuck, ide prema nama, ide. Sad imam priliku. Uzimamo štap. Ljudi. Udario sam ju. Unesvijestio sam vještice, ljudi. Ljudi, moram da im šta je sa metlom. Dobre, tu je metla. Izgleda vještica nije uspjela pronaći metlu. Unesvijestili smo je tako i treba, nikad neće se dočepati ove njezine metle koje smo je ukrali. Ljudi, ja ne mogu vjerovati da sam unesvijestio vješticu sa Deep Weba. Idemo je pokušati sad zavezat. Ne smijem je ostaviti samu! What the fuck? Ljudi, vještica je nestala! Šta? Kapu od vještice je na podu, ljudi! What the fuck? Ljudi, gdje je vještica nestala? Ljudi, ne.